psihijatri i svećenici poticati duhovnost i vjeru u cilju izlječenja oboljelih. Primarni motiv, tvrdi jedan od inicijatora, jest činjenica kako nova vremena traže i nove medicinske pristupe koji nemaju veze s paramedicinom. Najave za osnivanje terapijske zajednice svojevrsnog liječilišnog centra u kojem bi molitva bila ravnopravno tretirana kao terapijsko sredstvo od strane zagrebačkih svećenika i psihijatara s KBC-a stare su tek nekoliko mjeseci. Prvotno nitko nije ni slutio jasnu potporu državnog vrha, ali to se itekako promijenilo. Jako mi je drago da su naši prijatelji iz crkve i iz KBC-a Zagreb pokrenuli ovu inicijativu. Ona je svakako hvale vrijedna i ona ima golemo opće društveno značenje. Jednako tako Simonić nije želio da sve ostane na lijepim riječima. Obećao je lobirati u vladi za ovaj projekt koji bi, prema njegovim riječima, jednog dana mogao prerasti u referalni centar za primjenu duhovne medicine. Na razini mojih kompetencija ću svakako takvu inicijativu podržavati, ali ona mora biti utemeljena na principima struke i realno procijenjena vezano za mogućnosti i potrebe zemlje u ovom trenutku. Crkveni se čelnici apsolutno slažu s potpredsjednikom vlade Simonićem oko činjenice da je projekt potrebno organizirati iz temelja. Monsignor Mrzljak istaknuo je kako crkva želi pomoći našem čovjeku, posebice hrvatskim braniteljima. Želimo da to bude i organizirano i znanstveno, evo i sa strane psihologije, psihijatrije, medicine općenito, ali isto tako i sa strane naše kršćanske duhovnosti. Princip liječenja ljudi uz pomoć duhovne terapije poznat je u nekim dijelovima svijeta, a o tome su pisani mnogi znanstveni radovi. Boris Blažević, psihijatar i jedan od inicijatora projekta, tvrdi da će ova do sada u nas jedinstvena inicijativa zasigurno pokazati zavidne rezultate. Centar za duhovnu medicinu je prije svega bi bio multidisciplinarni centar, znači s jedne strane pristup na znanstveni način i povezan sa onim segmentom koji zaokružuje cijeli taj pristup, jednu holističku cjelinu, a znači i kod ljudi probuditi vjeru u samo ozdravljenje. Cijela se zapravo priča odvija oko jedne rečenice, da nema odvojenosti duhovnog, psihičkog i tjelesnog, nego je bitna jedna integralnost jedne i druge i treće dimenzije. Jedino ako se uzmu sve te dimenzije u obzir, tvrde inicijatori, može se dobro liječiti i prevenirati bolest, te rehabilitirati ljude. Vidimo ovo kao jedan veliki izazov i zaista nužnost u današnje vrijeme velikog otuđenja i nažalost samo jednodimenzionalnog pristupa tretiranju tih ljudi. Potpredsjednik vlade Ante Simonić iskoristio je ovu prigodu boravka u najvećem hrvatskom marijanskom svetištu, pa je u pratnji pomoćnog biskupa zagrebačkog obišao i samostan Karmel. On je obitavao časne sestre reda Blažene Djevice Marije od gore Karmel. Sestre žive u zatvorenoj zajednici te nikada ne napuštaju samostan. Razgovor s potpredsjednikom vlade i inicijatorom projekta duhovne medicine odvijao se kroz željeznu ogradu. Nakon otpjevane pjesme glavna je sestra zahvalila Simoniću te obećala u ime svih sestara usrdno moljenje. Simonić se zatim zahvalio na duhovnoj okrepi. Projekt Centra duhovne medicine dogovoren je utoliko da su se svi složili kako je potreban i odlučili gdje će se nalaziti. Sve druge organizacijske odluke tek moraju biti donesene, pa je stoga Simonić i upozorio na obveznu detaljnu pripremu inicijatora kako iz crkvenih, tako i iz svjetovnih redova. Mi smo na početku. Ovo je filozofski, svjetonazorski, stručno, principijelno, izuzetno dobar projekt. Sad ga treba osmisliti i definirati prioritete, kratkoročne i dugoročne. Što hoćemo, gdje hoćemo. Koliko je vjera i duhovna okrepa bitna hrvatskom narodu i koliko je sprega Hrvata s crkvom pokazala su, kažu, i papina putovanja u našu malu zemlju. Celivati duhovno i psihijatrijski bi stoga kod nas moglo polučiti velike rezultate. Već sada veliki broj vjernika stiže u marijansko svetište Mariju Bistricu kako bi u kršćanskom duhu proslavili blagdan Velike Gospe. Procjenjuje se da će ondje sutra doći više od 50.000 hodočasnika iz cijele Hrvatske.